Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Terorizam i nasilni ekstremizam su postali realnost globalizovanog svijeta i nijedna prijetnja upotrebom sile za ostvarivanje političkih ili bilo kojih drugih ciljeva se ne treba zanemarivati. U Crnoj Gori danas će biti pretežno sunčano i veoma toplo u slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti saopšteno je iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju. Italijanska policija pokušala je danas da rastjera grupu od oko 200 migranata koji su protestovali sljedeći na graničnom prelazu s Francuskom pošto je Francuska policija odbila da ih pusti da uđu u zemlju. 13-godišnji Stefan Ilić iz Banatske subotice nestao je danas oko podne na samo 150 metara od kuće u kojoj živi sa bratom i roditeljima. Sjutra će u Podgorici biti održana prezentacija obuke, treninga bezbjedne vožnje koja je namijenjena vozačima motora. Na trećem kongresu foruma Mladih Bošnjačke stranke održanom u Rožajama za predsjednika Mladih je reizabran Sead Šahman. Opširni je na portalu www.crna.gore.me